Ročište za određivanje mjere pritvora. Tužilaštvo je predložilo mjeru pritvora. Odbrana se protivila. To je sve što vam u ovoj fazi trenutno možemo reći. Odluka suda očekujemo je najranije sutra. Možemo li što konkretno govoriti o slučaju, je li bila organizovana grupa ili su to pojedinačno, kako je? Ne možemo sad o tome govoriti, obzirom da se još uvijek iznose različita argumentacija strane stranka u ključnom postupku, ali ono što možemo reći jeste da će ovo ročište, odnosno povodom prijedloga tužilaštva za određivanje mjere pritvora trajati više sati i da je podijeljeno u nekoliko faza, tako da će odluka vjerovatno uslijediti tek nakon što se sašle sve stranke u ovom postupku. Dakle, nekad sutra. Pretpostavljamo da će biti najranije sutra. Ovo je faza istrage, osjetljiva faza, tako da ni mi kao odbrana ne možemo davati neke detaljne izjave po pitanju čitavog predmeta. Uvijek, hvala.